uzbudljivo je u Saboru. Danas imamo na programu dva IDS-ova ovna, da ne kažemo koze, i jednog SDP-ovog kapitalca. Da vidimo, da vidimo gdje smo. Ja sam inače na milijuneru vidio da na neka izuzetna pitanja znam odgovor, da neka sasvim pristojna ne znam. Koja je najviše hrvatska rijeka? Boga mi Dunav, nije sva. Što je paradoks? Prividno protoslovlje. Pa ide. Koje godine je započeo drugi svjetski rat? 39. ali će mnogi reći 41. Treće pitanje, koje godine je započeo drugi svjetski rat? Pa da, to je jednostavno. Drugi svjetski rat? Da. 1941. Ne. Drugo je pitanje, što je paradoks? Paradoks ili? Da, da, paradoks. Paradoks je nešto što nije, ajde nazovemo, posprdno ili... Aha. Paradoks nečega, znači nešto što je neka suprotnost. Koja je najveća hrvatska rijeka? Najveća Sava. Jeste sigurni? Nije rijeka u Hrvatskoj, nego... Aha. Znate koja je? Dobro, malo je trik pitanje. Najveća hrvatska rijeka je Dunav. Dunav, mani Dunav je u Hrvatskoj. Evo. Ja ću. Čime se bavio Josef Ratzinger prije nego što je postao papa Benedikt XVI? Pa bio je predstavnik ove kongregacije za vjeru pri Vatikanu. Pretpostavljam da je prije toga bio predsjednik možda biskupske konferencije u Njemačkoj. Prije toga bio je sudionik Wehrmachta u, ako se ne vare, Mađarskoj. Nakon toga se vratio u Austriju. Preko Austrije vratio se u rodni Minhen ili okolice Minhena i nastavio svoju biskupsku, nazovimo je to tako, karijeru. Izvrsno. Ako je to tako. Nabrojite barem dva romana Augustina Šenova. Augusta Šenova. Seljačka buna i Zlatarevo zlato. E sad, u kojem je stoljeću živio Charles Darwin? Tko je on bio? Genetičar? Ne. On je živio, ja pretpostavljam 19. stoljeću.